Dobar večer. Srdačno vas pozdravljam u ime udruge Vladimir Maleković i svoje osobno ime. Drago mi je da mogu predstaviti suradnike na projektu Videozapisi o likovnosti i baštini Zagrebačke županije, a to su gospođa Silvija Limani, ravnateljica muzeja Brdovec, gospodin Jadranko Lopatić, snimatelj iz foto kino video kluba Zaprešić. A večeras razgovaramo s našim posebnim umjetnikom, umjetničkim zlatarom, gospodinom Stjepanom Baljom, koji je ujedno i član naše udruge. Kroz pitanja ćemo saznati malo više o njegovom životu i djelovanju u gradu Zaprešiću, tamo gdje se i rodio. Gospodine Balja, rođeni ste na Silvestarsku noć 40. godine u Zaprešiću od oca Stjepana i majke Ane rođene Obrubić. Živite u Zaprešiću, radite u Zaprešiću. Što biste izdvojili posebno u gradu gdje je vaš dom? Da, eto, ja sam rođen u gradu Zaprešiću. Bilo je to davno, kao što ste rekli, 1.1.40. To je tako davno prošlo. A živjeti sada u jednom divnom gradu, privlačno za ljude koji nam raste svaki dan sve veći broj stanovnika, gradi se jako puno. A posebno se vraćamo na ono vrijeme kad sam ja rođen, koliko toga nije bilo. Možemo reći nije bilo ničeg. Čak nije bilo ni osnovne škole. Mi smo u osnovnoj školi hodali, moja generacija, u Pocu Sveti Vrapče. Još uvijek postoji ona divna zgrada u ulici Alojzija Stepinca, koja je sada u lošem stanju, a vjerujem da će se to urediti. A drugo nas tako veže, znate šta bi mogao reći, divno je živjeti u tom gradu, gradi se jako puno, svaki dan sve veći broj stanovnika i to čovjeka veseli. Prema biografskim podacima, čini se da ste još u djetinjstvu zacrtali svoj put, našavši u vrtu metalni prstare. Što se to tada dogodilo? Da, to je zaista bilo davno. Još kao dijete, ne znam koliko sam imao, 7-8 godina, našao sam jedan prsten, znam da je bilo bijele boje i to je bio muški prsten, jer imao nekakvu glavu gore. I ja sam uzeo od tate Čekić, budući da mi je bio preveliki, i ja sam to išao smanjivati. Ja sam lupao po prstenu i dobio sam ja veličinu kada me išao na prst, ali sam to ja tako smanjio da je iznad i ispod prstena, iznad prsta mogao se stati još jedan prst. Ali nije to presudno za moje zanimanje. Ja sam normalno izučio zlatarski zanat, kao i sva moja generacija, uglavnom smo mi išli u zanat. Da, 57. godine primili ste diplomu kvalificiranog radnika zlatarske struke. Imali ste izvrsne mentore. Gdje tada stičete znanje o dragom kamenju? Pričajte nam o tome. Zaista imao sam sreću. Imao sam divnog i izvrsnog majstora. Ono vrijeme nije bilo puno obrtnika. To su zaista bili majstori i jako dobre mentore kod kojih sam ja izučio. I toga se tako rado sjećam. Drugačije se to radilo. Teško je to uspoređivati od tog vremena do danas. Bilo je toliko promjena da je teško o tome govoriti. Ali taj zanat sam zaista izabrao preko svojih roditelja i eto, još do danas radim taj posao, taj zanat. Kratko vrijeme radili ste u IKOM-u, industrijskoj kovnici obojenih metala. Pričajte nam ponešto o toj vrsti rada. Šta ste tamo radili? Da, to je bio čisto drugi posao. Uglavnom smo mi radili kod ovih majstora, to je se rukom radilo sve. Ovo je bila industrijska kovnica. Radili su se ordeni. Ono vrijeme se to zvalo, radili smo čak i za mašalat, nakit.
i tamo sam jako puno naučio. Budući da sam sve radio ručno, tamo je ipak bilo drugačije. U ono vreme smo čak radili ordene za Burmu i tu sam zaista puno naučio. I tamo sam imao par starih kolega majstora koji su znali zanat i to mi je jako puno došlo. Malo ono vreme je bilo vrlo malo takvih kovnica kao što je bilo onda. Još i danas postoji. Da, još i danas postoji kovnice, da. 66. godine postajete voditelj samostalne zlatarske radionice za izradu i oblikovanje nakita od plemenitih kovina, prvo u Zagrebu, nakon toga u Zaprešiću. Tada ste se posebno posvetili poučavanju mladih zlatarskih talenata. Ispričajte nam nešto o toj vrsti rada. Da, čovjek u toj, ja sam bio zaista vrlo mlad kad sam otvorio svoju radionicu i kao što sam već i prije rekao, došlo je do jako velikih promjena. U ono vreme mi nismo mogli prodati svoje proizvode, mi smo samo radili iz donešenog materijala. U ono vreme se nije moglo kupiti, nismo imali trgovinu, niti za drago kamenje, niti za materijal. Zlato smo mogli samo nabaviti kad smo imali nekakve izložbe i poslije toga smo mogli raditi, ali prodavati nismo smjeli. Radilo se uglavnom samo iz donešenog materijala. Ali me veseli, ono vreme se rado sjećam, ja sam čak, kod svojih majstora, dok sam još bio vrlo mlad, radili smo, evo danas čuvenog virtuoza Bolokovića, ja sam popravljao njegovu zlatnu violinu. To još danas imam u sjećanju. Ono vreme se zaista u zlatu vrlo malo radilo. Dok sam vodio radionicu, dok sam imao obrt, 3 učenika sam izučio zlatarski zanat. Ali interesantno je već, djeca od tih mojih učenika već imaju svoje radionice. 69. godine prvi put izlažete radove u sklopu zajedničke izložbe na sajmu zanatstva u Zagrebu i tada vam struka dodjeljuje naslov majstora. Kakav je to bio osjećaj? Da, to zaista se vrlo rado toga sjećam. Još dok sam bio i dok sam vodio radionicu, izlagali smo mi zajedničke izložbe, a u ono vrijeme je bilo komisija, u ono vrijeme Privredna komora, mislim da se to tako zvalo, bila je komisija gdje se je predao zahtjev za dodjelu statusa umjetničkog zanata. I ja sam to predao i jasno da sam dobio poslije te izložbe, napravio sam izložbu i poslije te izložbe mi je dodijeljen status umjetničkog zanata. 1993. godine postajete slobodni umjetnik radeći dalje u svom ateljeu u Zaprešiću. Što je za vas osobno značio taj status slobodnog umjetnika? Pa, od mojih kolega u Zagrebu, ono ih je bilo, dok sam još ja radio, možda smiješna cifra, 21 u gradu. To sam mogao znati po uredu za kontrole mjere, smo svi dolazili tamo kontrolirati naše proizvode, za razliku od danas kojih ima više, blizu 200. A kad sam otvorio radionicu i primljen u Lupuh, to je za mene puno značilo. Od svih naših kolega, svega jedan je bio prije mene primljen u Lupuh. Uglavnom su se radilo nakit, to je bilo zanimanje, nije bilo, a postati u ono vreme, i to je bilo teško. Još uvijek je bio problem za nabavu i materijala i alata, kao što sam već i prije rekao. 1997. godine učlanjujete se u Likum, a 23. postajete član udruge Vladimir Maleković. Vjerujem da ste svakoj organizaciji udruzi dali svoj kreativni doprinos. Posebno me raduje što ste postali član naše udruge. Da, gledajte, bio sam ono vrijeme član Likuma, međutim,
jedno vreme je poslao više već davno ne postoji. Bio sam član i onog Zaprešić imao ULS, Udruženje likovnih stvaralaca. To mi je zaista žao što se to ugasilo. Dok je to vodio likovni umjetnik Dragutin Grgac Beli, to je još radilo. Jedno vreme je radilo i to se zaista, žao mi je što se to ugasilo. A eto, moram biti i zahvalna gospođi Haladi što me ukladila u ovaj klub, udruženje Mi smo sretni što vas imamo. Vladimir Maleković. Izlagali ste na više od 25 samostalnih izložbi, na više od 120 različitih izložbenih manifestacija. Da li možete izdvojiti neku koja vam je posebno draga i ostala u sjećanju? Da, ja sam izlagao 50 samostalnih izložbi. I od tih 50 zaista se je teško izdvojiti jednu, možda ipak u Beču, to je bilo posebno. Ja sam se čak ono vrijeme pribojavao Beča, ali završilo je više nego dobro. Vlasnik galerije Hundertwassera, to je bilo izložba u 4. mjesecu, on nam je čak ponudio da možemo imati izložbu u 9. mjesecu, drugu, ali bilo je to problem. Ti eksponati se nisu normalno mogli nositi preko granice. To su bile kontrole. I budući da je ta izložba bila popraćena preko Ministarstva kulture, nismo imali hrabrosti, niti volje, želje tražiti sredstva za drugu izložbu. To je izlagano u Celju na izložbu, drugu nagradu sam dobio. I ta predmeta je bila kod profesora Vlade Mlekovića u izložbi u Muzeju za umjetnost i obrt. Izlagali ste svoje radove u inozemstvu, u raznim galerijama. Nabrojite malo, osim Beča. Osim Beča, u Parizu, u Lježu, u Belgiji, a to mi je organizirala profesorica Jaseka Vajland. I kod nas u Zagrebu sam imao u Etnografskom muzeju, već sam naveo u Muzeju za umjetnost i obrt, što mi je posebno drago. U Samoboru, Zaprešiću, Pušći, ono vreme je to vodio pokojni Dragutin Grgac. Ta galerija se ugasila na Bistri. Tako da ove radove ne trebaju vidjeti samo veliki gradovi. Bilo mi je drago da i naši ljudi s kojima se družim i stanujem da i one vide proizvode. Primili ste bezbroj vrijednih nagrada za svoj rad. Recite nam nešto o svojim nagradama. Zaista imam, budući da sam ja u struci 66 godina. To sam već čisto prije rekao, bilo je to toliko promjena da je teško govoriti o tome. Struku treba poštivati, struku treba voljeti. Dolaze novi ljudi, nove ideje, nove tehnike, nova rješenja i to je jedan izazov. I čovjek ako voli taj posao, onda prosto to stimulira da radi još više, još kvalitetnije, još bolje. 2008. godine Klub Zaprešićan izdao je vašu monografiju autorice Ivanke Ivkanec uz fotografije Luke Mjeda. Ista je podijeljena u klasične garniture, kombinirane tehnike, posebne tehnike, patinu i prezentnu dekoraciju. Recite nam nešto o toj monografiji. Da. Monografiju naše udruženje Ulupoha svega je izdalo jednu zajedničku monografiju. Od naših kolega, eto nije ni jedan kolega napravio monografiju, a uz ove koje ste nabrojili, monografijom je radila profesorica Ivančica Ivkanec. Žao mi je, ona više nije s nama, napustila nam se prije 2 godine. Suradnja
profesorice Ivkanec i mene trajala je 32 godine. Ona je meni pisala predgovore, otvarala izložbe i bilo je divno surađivati sa njom. Ona je znala šta je nakit, čak je napisala 2 ili 3 knjiga o nakitu i svaku izložbu koju smo radili, uvijek smo se prije znali sastati, razgovarati i stvarno me vežu divne uspomene. I koristim ovu priliku, mada je više nije s nama, da je se od srca zahvalim. Ja sam radeći sa profesoricom Ivkanec u razgovoru došao do nekih saznanja kod kojeg, a posebno sam se uputio u neke radove koje moje kolege nisu radili. Ja sam se često bavio patiniranjem. Tako da ja u srebru mogu dobiti sve boje, što je vrlo rijetko. A posebno sam se posvetio radu sa titanom. To je strateški materijal. Obrađivati je to vrlo teško, ali dobio se fantastične boje. Zaista mi je žao da vam tu sad ne mogu pokazati. A u mojem radu veliku podršku davala mi je moja kćerka, unuka i sin. A poslije toliko godina rada bilo je velikih problema, bilo je teških problema, bilo je malo lakši, ali u poslu, kao u životu, kao i u radu, u poslu sam našao uvijek zadovoljstvo i mir. I kad prođu sve te godine, kao što sam rekao, preko 60 godina, žao mi je, posebno za te izložbe koje sam dobivao, sam dosta tih nagrada, žao mi je da te nagrade, posebno ove zadnje, ne mogu podijeliti sa mojim najmilijima koji više nisu s nama, pokojni roditelji, pokojna supruga, pokojni brat, a oni su mi bili velika podrška u mojem radu i stvaralaštvu. Hvala vam lijepo na razgovoru. Hvala lijepo i vama. Dobar dan, danas je s nama gospođa Anđelka Vidović, čuvarica zavičajne kulturne baštine u Zavičajnom muzeju Donja Kupčina. Pozdravljam našu današnju sugovornicu kao i suradnike na projektu dokumentarnih zapisa o kulturi i baštini Zagrebačke županije, gospođu Đurđicu Haladi iz Udruge likovnih i književnih stvaralaca Brdovečkog kraja Vladimir Maleković i snimatelje Jadranka Lopatića i Luciju Majnarić iz Fotokino video kluba Zaprešić. Dobar dan, gospođo Vidović. Dobar dan i vama. Vi ste zaposleni u Zavičajnom muzeju Donja Kupčina. Što nam možete reći o vašem zavičaju? Vi ste ujedno ovdje i rođeni i ovdje živite. Po čemu je taj kraj sličan drugim krajevima u Zagrebačkoj županiji, a po čemu je poseban? Pa evo, ovaj kraj je sličan po tome što imamo isto kulturnih sadržaja, vrlo bogatu povijest, znači biološku raznolikost, što i u drugim dijelovima županije također pronalazimo. Međutim, posebnosti su ovdje specifične. Znači, mi smo ovdje selo Roda u Zagrebačkoj županiji, a zapravo je to uvjetovano blizinom same Kupe, odnosno položaja u kojem se Donja Kupčina nalazi. Mi smo dio općine Pisarovine koja se nalazi u Zagrebačkoj županiji, jugozapadno, znači od Zagreba, u dolini rijeke Kupe. Evo, zapravo Kupa je prirodna granica koja razdvaja Zagrebačku od Karlovačke županije.
Posebnosti su, evo što sam rekla, tu se gnjezde rode, tako da je ta prirodna posebnost nekako, možemo reći, na prvom mjestu. Imamo veliki broj roda i zapravo najveći broj u Zagrebačkoj županiji. Posebnost je što smo blizu izvora Jamničke kiselice, znači puniona Jamnica je blizu. Imamo muzej na otvorenom u kojem čuvamo kulturnu tradiciju sela i materijalnu i nematerijalnu baštinu. Crkva je iz 18. stoljeća isto na našem području. Imamo još u općini sakralnih objekata, još crkvu Svetog Martina u Jamnici i još nekoliko drvenih kapelica. Kraj je izrazito bogat u novije vrijeme sportskim sadržajima, znači događanja oko Kupe i eto. Mi smo primijetili ovdje kad smo dolazili k vama jako puno drvene arhitekture, pa zapravo vaš muzej je i po tome poznat. Pa naš muzej je po tome izrazito poznat. Naš muzej je zapravo drugi po veličini u Hrvatskoj, muzej na otvorenom i glavni zapravo sadržaj je spomenici drvene arhitekture su, znači te drvene građevine, kuće i ostale gospodarske zgrade u kojima imamo i znači prikazane predmete koji svjedoče o životu ljudi sa kraja 19. stoljeća i početka 20. stoljeća zapravo, tako da u tim drvenim zgradama zapravo imamo cijelu kulturu i povijesnu tradiciju sela prikazanu. A prema vašim saznanjima, ove kućice u selima drvene koje još uvijek postoje, jesu li nastanjene? Pa većina nije. Da, znači to su kuće koje se povremeno samo koriste ili jednostavno su napuštene i prepuštene možda same sebi. Nažalost, da. Vi ste u Zavičajnom muzeju Donja Kupčina zaposleni od 2006. godine kao pomoćna preparatorica kustosici Željki Petrović Osmak iz Etnografskog muzeja u Zagrebu. Od 2014. jedina ste djelatnica muzeja. Koje ste sve poslove obavljali kad ste se tek zaposlili? Pa evo, tada je baš što ste rekli, trebala pomoć kustosici. Ona je radila na poslovima inventiranja predmeta i zapravo poslove oko registracije zavičajne zbirke i zapravo i pripreme kataloga Zavičajnog muzeja. Tako da evo, u tim svim poslovima sam joj pomagala i najviše zapravo sam joj pomagala na taj način što sam počela obilaziti starije ljude na terenu i mnoga pitanja, odnosno odgovore na pitanja ste saznali iz prve ruke. Da, i tako smo surađivali zajedno. Vi ste Kupčinka i vi ste zapravo povezani sa lokalnom zajednicom i pričali ste da je i vaš djed bio dio te zajednice koji vam je puno pričao o prošlosti vašeg kraja. Pa da, evo ja sam rođena Kupčinka i vrlo poznato mi je zapravo bila ta tradicijska kultura, baš po svojim djedovima i bakama i posebno pradjed mi je ostavio tog traga u mom životu koji me čuvao dok sam bila mala i rado sam s njim boravila, a on mi je pričao o mnogim pričama iz svog života, baš iz tog vremena, čak u Prvom svjetskom ratu, jer on je rođen je bio 1887. godine i doživio je 97 godina, tako da i njegove priče i njegovi način izražavanja i bitne teme koje su mu bile bitne, to sve sam nekako
upijala u svom djetinjstvu, tako da kad sam počela raditi ovdje u muzeju sam imala konkretna pitanja i onog što nisam zapamtila i čega se nisam sjećala, pa kad sam svoja sjećanja nekako aktivirala, onda sam imala konkretna pitanja i znala sam te starije ljude pitati određene stvari da mi razjasne i da više informacija mogu i prenijeti kustosici. Izvrsno. Dakle, vi ste bili poveznica između lokalne zajednice i stručne službe u muzeju, Da. što je zapravo jako važna uloga. Zapravo da, to je bilo jako dobro u tim samim počecima i za sam rad u muzeju, za bilježenje, za inventiranje predmeta, za nazive predmeta, što je bilo zapravo vrlo bitno jer u to vrijeme već je počela su iščezavati ta imena i nazivi predmeta i zapravo... Pa kao i sami predmeti. I predmeti su zapravo samo bili predmeti koji su o nečemu svjedočili, ali nismo imali cijelu priču. Nazivi mnogi su nestajali jer se više nije radilo na taj način, nisu se ti predmeti koristili, tako da je to bio vrlo zanimljiv i potreban posao koji je da se sačuva. Da se sačuva, da. 2011. tiskan je dvojezični katalog muzeja. Vi ste bili jedna od autorica. Je li to katalog sveukupne građe? Što on sve obuhvaća? Možete nam reći nešto više? Evo tu je kod nas. Evo tu je taj katalog, da. Evo to je zapravo kustosica Željka počela raditi. Ona je urednica tog kataloga. Ja sam njoj tu počela pomagati. Prvo da isto sa odgovorima na pitanja koje njoj nisu bila, nije imala dovoljno saznanja. Tako da sam postala i autorica određenih tekstova, što je zapravo na kraju jako lijepo se uklopilo u cijelu tu priču. I građa nije tu svakako sva, nego građa je samo ona koja je tad bila dostupna i zapravo ono što smo uspjeli tada postaviti postav i predmeti koji su nam bili dostupni tad. Sada imamo puno više predmeta i situacija je malo drugačija, tako da ćemo morati ponovo napraviti katalog sa cjelokupnom građom kroz neko, nadimo se, buduće vrijeme. Recite, odlučili ste se za dvojezični hrvatsko-engleski, dakle, hrvatsko-englesko izdanje. Kako to da ste se odlučili za dvojezično? Pa zapravo je potreba dvojezičnog izdanja, jer ovdje često ljudi prolaze, posebno ljeti kad idu na more, pa se zaustave u muzeju, žele saznati nešto više o tradiciji ovog kraja i posebno čak dolaze i ljudi koji ciljano traže ovakva mjesta, znači naš muzej na otvorenom i zanimljivo njim je ono što mogu ovdje vidjeti i zapravo vrlo rijetko se može ovako nešto vidjeti. Pogotovo je to interesantno ljudima koji žive u zapadnoj Europi gdje je takvih zapravo lokaliteta jako malo. Svakako da, čak možemo zaključiti da je tim ljudima zanimljivije nego našim domaćim ljudima. U Zagrebačkoj županiji smo jedini muzej na otvorenom i zapravo smo mi drugi po veličini muzej u Hrvatskoj na ovakvog tipa. Jesu li te tradicijske kuće, bilo koja od njih, na izvornoj lokaciji ili su sve premještene ovdje? Ovdje su sve kuće premještene sa ciljem da bude muzej, makar u davnoj prošlosti je bila ovdje jedna kuća istog tipa, znači ova visoka katnica, čardak. 60. godina se rodila ideja u takvom muzeju i od 1973. zapravo postoji muzej. Izvornu koncepciju je postavila gospođa Marijana Guščić iz Etnografskog muzeja, koja je bila tada ravnateljica
etnografskog muzeja i zapravo sami počeci tog muzeja su bili vezani uz etnografski muzej u Zagrebu. Kuće sve potječu sa kraja 19. stoljeća i samog početka 20. U to vrijeme su se svi sinovi ženili u obitelji, zapravo u istu kuću i svi su stanovali u istoj kući, u obiteljskoj zadruzi. Ovakvu drvenu kuću su oni mogli napraviti za 3 tjedna. Znači zapravo su to montažne kuće. Postav muzeja na otvorenom zasigurno nosi neke izazove u smislu zaštite građe. S kakvim se sve vi problemima susrećete? Pa svakako ovakvim muzejima treba poseban pristup i čuvanje građe je specifično jer se predmeti nalaze znači u prirodnom okruženju i skloni su propadanju i vremenski uvjeti također nepovoljno utječu na građu. Tko su bili graditelji tih kuća? Da li su to bili neki posebni obrtnici ili su to radili svako svoju kuću? Pa postojali su u selu znači graditelji, znači grupe tih majstora, nekoliko grupa koji su se bavili baš sa drvenom gradnjom i oni su znali jako dobro svoj posao. Tu je često bilo ljudi koji su bili samouki graditelji zapravo, a samouki u smislu što su učili od svojih majstora, znači od starijih ljudi koji su bili vrsni majstori pa su gledajući, pomažući i sami počeli se upuštati u takve graditeljske aktivnosti. Ove jednokatne kuće, čardaci koje ste spomenuli, su podijeljeni po funkcijama. U prizemlju je uglavnom neka gospodarska funkcija, je li tako, dok su stambeni dio bilo na katu? Da, stambeni dio je bio uvijek na katu i takozvana prva iža je bio naziv za glavnu prostoriju, odnosno najveću stambenu prostoriju u kojoj obitelj je boravila. A donji dio je više poslužio da kao spremišni prostor, tako da su dole lijeva i desna prostorije takozvane šute, prva i zadnja. U prvoj šuti su najčešće imali žitarice, a suprotna prostorija je više bila kao podrum i tu su bili predmeti drveni iz tog vremena, bačve za vino, posude za kiseljenje zelja, za čuvanje sira. A kako je izgledao dakle, prvi kat, stambeni dio kuće? Stambeni dio, znači dođe se stepenicama iznutra. Stepenice su uvijek bile iznutra, makar je bilo u prošlosti i kuća koje su imale stepenice s vanjske strane i malo drugačiji tip gdje je bio hodnik sa vanjske strane gore, takozvani forgang. Ali ove koje mi ovdje imamo, one imaju sve stepenice sa unutarnje strane i stepenicama se dolazi znači na prvi kat gdje je najčešće prvo manja prostorija koja je kunja, odnosno kuhinja iz tog vremena i ulaz u tu veliku prostoriju ili takozvanu prvu ižu. Te kuće su imale i sa strane na gornjem katu i zahod. Osim stambenih kuća imate i gospodarske objekte. Koji su to i čemu su oni služili? Pa svakako takva obitelj koja je živjela u takvom zajedništvu na svojoj zemlji, zapravo na svojem imanju, ona je živjela na samoodrživom gospodarstvu. Imala samoodrživo gospodarstvo gdje se zahtijevalo znači, da to gospodarstvo ima i štalu jer su imali životinje, da ima sjenik, da ima još neke prostorije spremišne, nastambu za kokice, nastambu za svinje, bunar na dvorištu. Vi imate ovaj specifični, kako ste rekli da ga nazivate? Ovdje ga zovu zdenec na šibu. Prva izložba od kad ste vi došli u muzej je bila Božić iz sjećanja. Ona je predstavljena u čardaku. Tko je bio autor kustovske koncepcije i kako je bila izložba posjećena?
Pa evo, koncept cijele izložbe zapravo sam ja osmislila, a ideja je bila da zapravo baš vratiti to sjećanje nekako tog Božića u čardaku i kićenja bora, slaganje bora Božića u kutu te obiteljske prve iže. I na taj način smo probali osmisliti, odnosno je osmišljena ta izložba, a cilj je bio zapravo približiti mještanima, posebno starijim generacijama, da se prisjete svog djetinjstva. A da mladi nauče. A da mladi vide kako je to bilo i to su mnoge zanimljivosti, recimo bile slaganje jabuke iznad stola, pa izrada ovci koje je obitelj sama najčešće izrađivala i drugih ukrasa koje su stavljali na bor, pa same recimo jabuke božićnice, pa priče oko toga kad se i kome poklanjala božićnica. Zapravo je to bila u prošlosti jabuka koja se zvala božićnica i ljudi su to posebno pripremali i čuvali za Božić, da bi ih mogli darovati onda djeci i zapravo svim dragim osobama. Osim što u muzeju organizirate izložbe i brinete se o građi, vaš muzejski rad obuhvaća i velikim dijelom obilazak terena. Da, svakako, posebno na samim počecima sam imala potrebu puno obilaziti ljude, baš da prikupim ta nematerijalna dobra. Zapravo zanimali su me i običaji, ali ne samo običaji, nego i načini kako se što radilo i sama ideja je bila i približiti, odnosno revitalizirati neke vještine i znanja iz prošlosti koja su već tad bila jednostavno nestala. Samo su postojala u sjećanjima. Tako da sam dosta često sa ljudima, evo da nažalost mnogi više nisu među živima, zapravo velika većina koje ste tada intervjuirali. Da, koji su mi tada puno pomagali i puno smo zapravo zabilježili tih prošlih, znači, situacija i saznanja iz tadašnjeg njihovog djetinjstva i zapravo njihove, ne samo njihovog djetinjstva, nego i priče koje su njima pričali njihovi roditelji, bake, djedovi, što su se oni sjećali, tako da zapravo iz prve ruke smo na neki način još uspjeli zabilježiti mnoge priče koje bi mogli reći da potječu sa samog početka 20. stoljeća. Jedan dio te nematerijalne baštine je i jezik, dakako. Da, svakako jezik. Meni je to bilo posebno zanimljivo i ja sam zapravo željela da mi ti ljudi pričaju izvornim kupčinskim, autentično, dijalektom. Ja sam bilježila sve. S ciljem očuvanja nematerijalne baštine, odnosno očuvanja vještina, vaš muzej organizira brojne edukativne programe. Možete nam reći nešto više o tome? Pa da, evo, cilj je bio zapravo na neki način sačuvati te sve vještine i znanja koja su god bila moguća sačuvati. Zapravo mnoge nismo mogli sačuvati jer zahtijevaju i određene alate i određena znanja, ali one koji su bili na neki način jednostavniji, njih smo probali revitalizirati i tako zapravo smo baš kroz te običaje, kroz božićne najprije pokrenule radionice božićnih tradicijskih ukrasa. To još i danas radimo i to je vrlo popularno, posebno kod djece, pa za Uskrs radimo redovito već taj dugi niz godina isto pisanice na tradicijski način. Pa smo onda krenuli i sa radionicama izrade tradicijskih cvjetova, što je kinč zapravo. Ovdje se to nije zvalo kinč, ovdje su govorili rože od papira ili papirnate rože, ali zapravo je poznato to ukrasi ostalom dijelovima Hrvatske kao kinč. Jedna od vaših tradicijskih radionica se iskristalizirala kao posebno važna, zato što je rezultirala upisom umijeća u registar kulturnih dobara. Da,
umjeće izrade tih ukrasa od krep papira, da, imamo i tu primjerke, je umjeće izrade roži od papira i upisano je u registar kulturnih nematerijalnih dobara. To smo 2022. Uspjeli postići i evo, posebno od tada redovito dajemo naglasak na te radionice i često nudimo u muzeju. Unatoč brojnim obavezama koje svakodnevno obavljate u muzeju, vi ste ipak uspjeli objaviti nekoliko vrijednih publikacija koje su podijeljene na teme. Sve te teme koje su ovdje obrađene slijede postav koji imamo u muzeju. Tako da je prvi nastao riječnik kupčinskog govora, kak se tomu po kupčinski veli, a on je bio zapravo baš na neki način i test kako će ljudi reagirati na tu zaboravljenu nematerijalnu kulturu govora, što se pokazalo da njim je bilo vrlo zanimljivo. I sljedeća publikacija je zapravo donesla sam vam Božić. To su kupčinski božićni običaji. Sljedeća publikacija je Da bude rodno ljeto. To je zapravo kalendar kupčinskih godišnjih običaja, narodne mudrosti i vjerovanja. Sljedeća publikacija je Tak se negdar živelo i ona je zapravo prva publikacija od ovih nabrojenih koja je konkretno ima veze baš sa postavom muzeja i ono što zapravo smo prvo htjeli prikazati život te obiteljske zadruge. Pa ste objavili posebnu publikaciju? Je objavljena posebna publikacija koja je naslova Kad se bute ženili i tu su zapravo opisani stari ženidbeni kupčinski običaji. I posljedna publikacija u nizu? Posljednja publikacija u nizu je Kaj se negdar jelo. To je zbirka kupčinskih tradicijskih jela s receptima. Zbirka je tako koncipirana zapravo da najprije objašnjava način izrade kruha, odnosno govori o tradicijskom zmesnom kruhu, što je zapravo u to vrijeme bilo najvažnije obitelji da ima dovoljno kruha. U kupčini je bio taj poseban zmesni kruh poznat i način na koji se on pripremao. Kakav je to kruh? To je kruh od miješanog brašna. Domaćice su miješale 4 vrste žitarica bez pšeničnog brašna, znači miješali su brašno, odnosno žitarice, kukuruz, ječam, raž i proso u određenim omjerima i znači, pekle su taj poseban specifičan tradicijski zmesni kruh. Imate i manifestaciju vezanu uz dane kruha. Da, manifestacija vezana uz dane kruha je zapravo započela u osnovnoj školi u Pisarovini, gdje smo mi sudjelovali sa prezentacijom tog tradicijskog zmesnog kruha, pa je onda nekoliko godina bila u Pisarovini na trgu isto osmišljena, gdje je veći broj sudionika bilo i vrtići, i škola i pojedinačni. Međutim, sad evo prošle godine smo imali tu manifestaciju u dvorištu ovdje muzeja, što je se pokazalo izrazito zanimljivom i pretpostavljam da ćemo... Na autentičnoj lokaciji. Na autentičnoj lokaciji zapravo da. Jedna od tema u vašem postavu je i kulturna povijest. Naime, vi čuvate i uspomenu na važne zavičajnike. Da, svakako. Evo, mi imamo tu sreću da smo imali u prošlosti poznatog kupčinca, Franju Korena, koje ovdje su ljudi zvali Ferica. To je bio poseban čovjek koji je živio baš u tom vremenu o kojem naš muzej svjedoči i prikazuje i on je bio zapravo, evo kako je naslov ove publikacije, kupčinec, seljak i političar. Svoje gospodarstvo je unapređivao na moderne načine koji su tad bili već ponuđeni u Europi. Obilazio je sajmove u Budimpešti i Beču i pribavljao je poljodjelske alate i sprave.
Tako da je zapravo na neki način on zaslužan za poljodjelstvo napredno koje je bilo u Kupčini u tom vremenu. A on je bio ne samo seljak, on je bio i političar. Bio je poznat, znači, u tim političkim krugovima možda čak više nego u samom selu, jer je on napisao i knjižicu sa temama koje su tad bile vrlo aktualne u seljačkim zajednicama i bio je čak i zastupnik u Saboru. Hrvatske seljačke stranke? Da, kandidat, znači da. I bio je osobni prijatelj Stjepana Radića, tako da su ljudi čak i mnogi posvjedočili da znaju za te situacije kad je Stjepan Radić dolazio k njemu u Donju Kupčinu i tada je održavao političke skupove i ljudi su rado onda se družili s njima jer su čuli mnoge zanimljivosti i promišljanja i zapravo probleme pokušavali rješavati koje su tad seljaci imali. Gospođo Vidović, hvala vam na razgovoru. Želim vam puno uspjeha u daljnjem radu. Hvala vama. Dobar večer. Srdačno vas pozdravljam u ime udruge Vladimir Maleković, svoje osobno ime. Pozdravljam i suradnike na projektu, gospođu Silviju Limani, ravnateljicu muzeja Brdovec, Jadranka Lopatić, snimatelja iz projekta o videozapisima o likovnosti i baštini Zagrebačke županije. Večeras razgovaramo sa gospodinom Stjepanom Katušićem, filmskim snimateljem. Nekada. Gospodine Katušić, Molim. prošle godine proslavili ste 100. rođendan. Da, tako je. Čemu dugujete dugovječnost, da li genima, načinu života? Hvala lijepa. Brzo život prolazi. Lastavice brzo odlete i brzo dolete. Toga je prošlo u mom životu. Veliki dio sam proživio. Među lijepim svijetom. I to me eventualno možda i nekako podržalo da sam doživio te godine, jer sam uvijek kontaktirao sa ugodnim ljudima. I za vrijeme rata, tog nesretnog Drugog svjetskog rata, gdje sam proveo skoro 3 godine, isto sam imao sreću da sam bio sa grupom glumaca koji nisu puške nosili, nego prosvetu i znanje i obrazovanje. Završili ste 4 razreda pučke škole u Brdovcu. Jel se sjećate tko vam je bio učitelj? Učitelji su mi bili gospodin Novak, Mladen, gospođo Šribarica, onda jedna mlada učiteljica je došla koja se udala za jednog inženjera tu koji je radio u Kvascu, u Žumberku ondašnjem, i gospođa Pandić, isto supruga od jednog inženjera. Počeli ste više zanata, Da. ali ništa vas nije zadovoljilo. Bili ste nemirnog duha. A ovako, kad sam završio osnovnu školu, zapravo zadnji razred, onda učitelj Novak pita ko će ići u gimnaziju. Ja sam digao ruku jer sam mislio da ću moći ići i upisao sam se u gimnaziju. Ta gimnazija je tu odmah bila od Starog kolodvora, ne mogu se sjetiti sada koja je to ulica. I 1 godinu sam završio i ta godina je završena bila i dođem doma i veli tata, sinek, više ti ne mogu plaćati i vlak i trebam ti odijelo kupiti i tako dalje. Tako da sam 1 godinu završio tu gimnaziju i onda veli mi tata, ti si najstariji sin, ti budeš naslijedio to što imamo
i odmah me kanalizirao da budem kmet, jer sam se zapravo u kmetsko doba rodio. Sa velikim natruhama još feudalizma. Tako se je živjelo. Vi ste to dobro opisali u svojim pjesmama. Taj život nas ljudi, seljaka u ono doba. Vidim ovako po novinama u našem kraju postoje mladež grofova, ovih, onih, a niko se ne sjeti da smo bili svi zapravo kmetovi. Ja sam se rodio kao kmet, a ne kao gospodin. Tako je vrijeme bilo. Niste sa 18 godina otišli ste u partizane A još niti, preko Save na Da. Žumberak. da, A nosili ste sa sobom fotoaparat i i harmoniku. da. Kada ste naučili svirat harmoniku? Bratić Obrubić, Stjepan, on je išao u Zagreb, on je violinu, on je na muzičkoj akademiji završio, a on mi je bratić i on me je instruirao. Kad sam završio osnovnu školu, onda sam bio nadničar, te da se radim za harmoniku. Kod Opatica na Lužnicu sam išao bažu brati. Jedno vrijeme isto dobru zaradu imao i dobar život. Na Janekovićevom nije bilo odraslih, a ja sam tamo kao 12-godišnjak čuvao tu kuću i jedan pas je bio kojeg sam hranio. A Škaler, jeste čuli za Franceka? Franceka, Škala i On je Rezik. bio mesar. Da. I Rezik njegov čer. Radio je u Zaprešiću, tamo sada gdje je Karbon, tamo je bila mesnica. I to velika, ne znam čija, je to Gavrilovićeva ili tak nešto. I on je tamo, trebao je donesti iznutrice za toga psa kojeg sam ja tamo čuvao. I to sam htio svirat. Kupio sam si i ove knjige, početnica i tako. Note sam naučio i brzo sam odsvirao. Naučio svirati i sjećam se u ono doba je baš izašao jedan šlagar dosta interesantan, Lili Marlen. To nije neki vojnički, to ima tekst jako zgodan, veli, podvečer već trubi, pada tamna noć, daj me sad poljubi jer eto moram poći. Da, lijepo. Se sjećate stihova. Tata mi veli, a onda je bilo nekako nam rečeno, tko nije s nama, taj je protiv nas. I budući sam svirao taj lijepi šlager, i tu sam na slici gdje sam sa drugim muzičarima i sviram Lili Marlen solo, ovi ga nisu znali. Da. U Partizanima bili ste u kazališnoj družini. Da. Bili ste sa Josipom Marotijom, sa Perom Kvrgićem, Mirom Župan i Jožom Gregorinom. Da, sjećam se vašega zapravo tate od Vlade Malekovića. On je bio isto angažiran u to i pitao me kuda budem išao. Pa sam rekao da idem. Onda se već znalo za partizane. Već su Širanović, stariji čovjek i još neki drugi već su otišli moji. I onda smo nekolicina, ja harmoniku na rame i otišao sam u Žumberak sa tom. I svirao sam gore, onda su fini ti šlageri bili La Paloma, pa onda Tri palme na otoku Sreće. Ja to sviram gore i čuje me jedan, u civilu je bio. Veli, mali, znaš note? Velim, znam. Da mi jednu kajdanku partizanskih pjesama, ja to odsviram. Veli, pa, ovi su išli po jedinicama borbenim. Da. A ja sam pričekaj tu kazališnu grupu. I došli su iz Gorskog Kotara, išli su preko Žumberka da budu
priredbu dali u Topuskom, kad je ono zasjedanje nekako avnojevsko bilo. I ja sam se priključio, tu je bio glumci iz kazališta Riječkog i riječki režiser jedan, tako da sam sa svojom svirkom dobro prošao u tu kazališnu grupu. Onda smo otišli Gorski kotar. Čitavi Gorski kotar smo isprekrižali sa priredbama. Recite, ispričajte šta se dogodilo kad ste ugađali harmoniku, jednu anegdotu. Šta se dogodilo kad ste ugađali harmoniku, tipku na harmonici? Aha, to je bilo u Gorskom kotaru, uz Hradu, tamo je nekako bio veliki dom gdje je za doba Kraljevine Jugoslavije oficiri su se došli odmarati gore. I ja tamo, harmonika mi ništa nije štimala i ja onda uzmem i brojim pomalo onako, a gore je bio štap Gorskog kotara, vojni štap. I po stepenicama oni otrče u šumu, jer su mislili da su došli Italijani bombardirati. Da, to je bilo. I vratimo se mi, ovi svi skupa, i ja sam mislio, kad sam vidio da oni bježe, što sam i ja. I dođem ja natrag, ja opet nastavljam, onda su konstatirali šta je to. Šta se dogodilo? Da sam napravio uzbunu. Jer možete nešto reći o Joži Gregorinu? On je bio u toj kazališnoj družini gdje ste bili. Joža Gregorin, sjećam se njega još kao klinac, negdje tamo 40. godine, prije nego što je rat počeo. Taman su Talijani išli u Abesiniju. I onda je tu Joža Gregorin napravio jednu priredbu, malo je izrugivao Talijane usput, kako ratuju protiv Abesinaca. Tu na dugim njivama se sve dešavalo. I sjećam se, nekakve kotao je bio veliki kao ono, kako se rakija pekla, ako se sjećate. I tu u tom kotlu se je kuhalo sa nekakvom kuhačom, gore je pisalo Eviva Mussolini, a onda na drugoj kuhači je pisalo Eviva fašizmu, fašizam. Da. I unutra su smiješali stare cipele, odbačene one čižme i tak. To je kao bila hrana za vojsku talijansku. Blizu ste Januševca, najljepšeg dvorca. Šta se sjećate za vrijeme rata? Šta se događalo? Nažalost, u doba rata taj dvorac za vrijeme od 1941. i do 1945. je bio strah i trepet ovog kraja. Tu su stanovali ustaše i mnoge brdovčake su ovdje otpelali na batinanje, jer su Brdovec je bio uglavnom dosta orijentiran, kako bi se reklo, lijevo. U partizanima je jako puno ljudi bilo, a samo jedan ustaša je bio, to nije bio Brdovčak, nego doselio se gore. Ako se sjećate Janekovićeve, one gore, tu imam i baš Janekovićevu kuću, pa ću vam pokazati, gore ono na bregu, ne znam, to sam si poslije fotografirao, da imam pogled Brdovca. Tamo je došao taj, ne znam kak se, Zeljak ili tako nekako, on je išao u ustaše, a drugo je sve bilo na ovoj drugoj strani. Svi, ne samo par agitatora, nego kad su jedinice neke partizanske išle iz Zagorja u Žumberak, to se potajno nosilo u šumu hranu. I kad bi se saznalo koja kuća je nahranila partizane, ti bi bili likvidirani. Jesi se još sjećate nešto iz toga doba? Iz toga doba? Da, to je bilo jedno jako grdo i teško doba. Zapravo, vaš tata je moje godište,
Ja mislim da je on dobio poziv 17 godina sam možda imao, niti 17, ne, i već sam bio pozvan na vizitu i odmah sam usput u Zagrebu u jednoj školi, pučkoj školi, tamo na dvorištu, na Kaptolu, malo dalje od katedrale gore, tamo je jedna mala interesantna kapeljica i tamo je neka osnovna škola, čini mi se da smo tamo polagali zakletvu. A to smo bili pozvani od ondašnjeg okruga, to je Jaska bila, Vrbovec, onda Sveti Ivan Zelina. Puno nas je bilo, jedna dugačka kolona, nas koji smo bili postrojeni jedan do drugog i tamo smo čekali dok nas je prozvao, jer su imali tamo sve zapise od naše škole, naše općine, tu onda je u Prigorju općina bila, Brdovečka. I svaki po redu je trebao tamo doći to obaviti, zakletvu. I jedan ustaša se je šetao tamo iza naše kolone, ovako četali smo u dva reda jedan za drugim. I jedan dečko je imao cigaretu, otragao ovako u ruci i ustaša ga pozove van i tamo ga otpela, tamo gdje je taj stol bio, gdje je zakletva se polagala, tamo su ga ustaši tako mlatili zato jer je obeščastio sa cigaretom, držeći pušio. Je to odmah osjetio omalovažavanje tog ceremonijala, izvadio ga van, a mi ovako šapat jedan drugom, a mene bome ne budu tokli, niti mene. Već smo svi bili kanalizirani protiv tog režima. Kad sam otišao, dobio sam onda poziv za vojsku. Išao bi u Njemačku, vjerojatno su išli svi ovi koji su bili mobilizirani u Njemačku, 6 mjeseci na vojnu obuku i na ruski front. Sjećate se nekog iz dvorca Vranicani u Laduću? To se pak sjećam samo, bile su dvije, to su je zvali milostive. Te su išle svake nedjelje k misi. A budući sam ja tu rođen kod kapelice u Brdovcu, pa sam svako jutro, u nedjelju isto djeca smo se morali pojaviti na misi, jer smo imali kontrolu ko je došao, ko nije. Te dame su se vozile, tu su ih zvali gospodiće, milostive. I one su svoje mjesto imale u crkvi gdje su sjedile i kočija ih je dopelala, imala je kočija zaštitu nekakvu. I mi još jedan pajdaš moj smo se sjeli od traga na tu osovinu koja se nije gibala, a kočijaš njihov sa bićem od traga onako. Sjećam se, jedanput sam mu primio bić i nisam ga pustio. I kad je on zaustavio, mi bris. Potom se sjećam, taj Vranicanijev, taj dvorac je jako bio atraktivan i lijep za mene. Tata je išao u mlin u Sloveniju tu. I onda na vrećama, obavezno sam ja sa tatom išao svugdje gdje je on išao, ili na sajmište. Onda još jedan Širanović je svaki tjedan žene vozio na plac, na mali plac. Nije išao na glavni, nego ovaj naš kraj je, žene su išle na mali plac sa korpom. Tu je bio baž unutra, sir, vrhnje i tak dalje, i voćke i to. I onda taj Ključarić, Širanović zapravo, ne Ključarić, je imao 2 konja i svaku tu sredu, čini mi se je vozilo u Zagreb. I ja među tim korpama volio me je jer sam mu ja pazio tamo na konje dok je on išao na gemišt. Snimili ste 100-tinjak kratkometražnih filmova.
A bit će tako nekako. Tako nekako. Da. Recite neku uspomenu što vas podsjeća na to. Da li imate neki doživljaj snimajući? Sve filmove koje sam radio, jedini film koji sam radio, Jugo-Atlantik je zvao jer su bila izgrađena 3 broda za tunu loviti na Pacifiku. Na Atlantiku, ne Pacifiku. I tamo sam sa tim ribarima krenuo na te ribarske brodove i skoro godinu dana kad na Atlantik dođeš nemaš povratka. Godinu dana sam progurao snimajući, imam jedan film, ako slučajno imate želju i tak dalje, mogu bi tu kutiju kazetu naći pa priložiti. Dobro, okay. To je dosta interesantan film i dosta teško ga je bilo napraviti. Jer nije bilo ulova, skoro godinu dana ti brodovi su se klatarili po Atlantiku. I međuvremeno, recimo, trebali su doći koji puta u luku natočiti benzin, naftu. I ja nemam šta snimati. Tumarao sam malo po Abidžanu, to je na zapadnoj obali, obala Slonove Kose. Država se zove. Primili ste puno nagrada na filmskim festivalima za kameru. Se sjećate? Pa tako, uvijek je bilo zapravo pohvala. U Beogradu sam 2 puta dobio novčanu neku nagradu za dokumentarne filmove, a drugi filmovi su svi išli po svijetu. A puno sam radio filmova iz životinjskog svijeta. Trago medvjeda, Svijet planina, onda Submarina, to je pod morem sam snimao. I još neki ovako sa Marjanovićem, on je te dokumentarne filmove radio. Doduše radio sam poslije i film Lasica se zvao, Život Lasice. Kako kokoši krade piliće, kako u panju trulom napada ove šišmiše i pod zemljom sa hrčkom se. To je zgodan film. I za toga to mi je prvi iz prirode film, za toga sam dobio nagrade prve. I to sam se etablirao sa tim filmom za baš svijet. Snimao sam ovaj jedan jako lijepi film, poslije sam vidio, a to sam gledao nedavno, je u Zagrebu bio u onom kulturno-informativnom centru u Preradovićevoj ulici, Submarina. To sam morao izmisliti kutiju boks u koji sam stavio kameru da mogu snimati. To je uglavnom išlo, američka jedna firma je kupila sve te filmove iz prirode. Oni čim su čuli koju temu, već su dali kauciju. Onda je bio Fadil Hadić, dramaturg u Zagreb filmu, a veli, kad su to platili, veli, to je kruh bez motike. Još sam ja od tih filmova skoro 5 godina dobivao iz Amerike tantijeme. Jer su i oni te filmove prevodili na razne jezike i prodavali su i dobili su koristi. Ja sam režiser i ja smo bili autori i dobivali smo tantijeme. Snimali ste pod morem, Da. u zraku. Jer se sjećate šta se dogodilo kad ste za redatelja Sremeca snimali Hrvatsko Zagorje? Šta ste napravili u avionu? Jedini snimatelj u Zagrebu koji se usudio u avion, to sam ja bio i sve opasne nekakve, recimo, trebalo se popeti kad su radili dimnjak tu na domu, športskom domu blizu zapadnog kolodvora. To je strašno veliki, visoki dimnjak, to je sada još uvijek postoji. I trebao sam panoramu Zagreba napraviti, tamo sam vidio od kuda bude najljepša panorama.
I onda dođem tamo, to je tunel visok, jedno skoro 200 metara. I dođem gore, vidim ograda, vidim dečke, ne mogu snimati, to mi smeta žičana ograda. Onda sam dao ideju da kameru stavim ovak sa nožicem gore na krov od dizala i ja sam bio sam iznad toga dimnjaka visokog. Napravim panoramu i moraš paziti da se ne oklizneš zajedno sa stativom i kamera je bila teška, ovo su sad lagane kamere. Živite godinama u Prigorju. U kući koju ste napravili Da. sa svojom sad kćerkom Sonjom. Organizirao sam još trojicu da smo kupili zemljište. $1.000.000 dinara onda je koštala parcela za kuću. 3 smo se složili da parcelu kupimo i to je 4-katnica. A izgradnju sam ja, uglavnom sve majstore od zidara, parketara, sve sam išao pitati gdje je radio, pa sam vlasnika pitao kako je zadovoljan, veli, sa preporukom sam dobivao majstore za kuću napraviti. I poslije kad su došli kolaudirati, jer žena je mogla dobiti kredit, ja nisam mogao, sam bio slobodna profesija. Samo sam imao sreću. Radio sam i ove koprodukcije sa američkim ekipama, došli su ovdje Vinetua snimati i koje kakve druge filmove. Zadnji sam dugi film radio sa Kinezima, Božji oklop se je zvao. To su kaskaderi najviše došli do izražaja. I to sam dnevnicu, ja sam si sam diktirao $150 dnevno. Kad sam doma donio, onda su mi, naš menadžer mi je to pitao hoću u dinarima ili u dolarima. A cigle sam trebao kupiti i cement za dinare. I kaput, žepi su bili skoro podrapali se od tih novaca. I ženi, ona je bila šef računovodstva, pa je znala, dobro da je znala i to iskoristiti što sam ja i zaradio. Pričajte nam malo, kako provodite vrijeme? Čime se bavite? A u slobodno vrijeme volim, imao sam dobro društvo za šah igrati. To je bila velika, još sam ja tu šah sekciju vodio i natjecali smo se, onda je to okrug bio Sesvete dole, Vrbovec, onda Jaska. To je onda natjecanje bilo i bili smo prvaci u šahu. Savski Marof klub je imao, ja sam ga vodio. I privatno sa doktorom Trebuljakom, on je isto dobro šah igrao. Šahirali smo, onda imao sam dobru klapu za preferans. To je doktor Trbuljak bio, Bratić, Maleković, Vlado, bratić mame. Mame od moje majke, da. Maleković. To smo preferans igrali, preferans jako puno igrao. Znali smo u petak popodne početi i u ponedjeljak ujutro na posao ići. Lijepo. Imate veliki vrt. Ovo je sve vrt bio. Imao sam frezu i bavio sam se malo, to mi je hobi bio, natjecao sam se sa doktorom Trebuljakom, ko bude bolje uzgojio. A ne može me on preteći jer je on bio druge profesije. Ja sam se kao kmet rodio među paradajzima, vjerojatno. Još jednom hvala vam lijepo na razgovor. A hvala i vama. Ja imam toliko tih sjećanja, ali nemam kome pričati.